Već smo govorili o nagradnoj igri Generali osiguranja u kojoj je glavna nagrada ni manje ni više nego put u svemir. I ponuditi jednu nevjerojatnu proizvod i onda od toga smo rekli mora biti i nevjerojatna nagrada. I od toga smo počeli istražiti i smo primijetili da nikad jedan Hrvat je bio u svemiru. A zašto ne onda to omogućiti, sponzorirati? A nakon 10-mjesečnog trajanja nagradne igre, sinoć je napokon u prepunoj areni Zagreb prije spektakularne pobjede Medveščaka nad Ljubljanskom Olimpijom proglašeni putnik, odnosno putnica u svemir. Ko leti u svemir? Prvi Hrvat koji leti u svemir. Tresem se malo. Ivan Butorac! Generali osiguranja omogućilo je Ivi ovo nevjerojatno iskustvo. Mlada Riječanka ostaće upamćena kao prva Hrvatica u zemljinoj orbiti. A tko je Iva Butorac, dobitnica ove nevjerojatne nagrade, te kakvi su njezini prvi dojmovi, ne propustite otkriti u sutrašnjoj emisiji.